Dobar dan. Danas ću raditi sa termoakulacionim pećima, uređajima velike snage i u kojima se razvijaju visoke temperature, te su stoga sva oživljenja podložna velikim temperaturnim oscilacijama i visokim vrijednostima temperature, te sve izolacije moraju biti dosta kvalitetne. Svi spojevi moraju biti kvalitetni i to je to. Pozdrav! Evo raz, novo radno mjesto, ispitivanje grijača ostalo. Evo, uzeo sam ovdje, odlučio da primjer, za primjer, termoakulacionu peć, koju ću sad da provjerim, možda se preko zime šta pokvarilo, vjerovatno nije, možda jest. Usput ću pokazat kako se tu radi. Termoakulacijan peć, uređaj za grijanje prostora, jedan uređaj jake snage, velike snage, najveće uz električni štednjak, naravno ima i različitih veličina, ovo je ovdje baš jedna od većih koju ću ja otvoriti. Ima tu šema koju nećemo ni gledati. Ovo je zaštita od dodira. Probaj napona. Peć. Dvije tija peći su bile prisutne na našim tržištima. Elindova i AEG-ova. Ovo je AEG-ova. One su po meni dosta bolje, jer bolje drže toplotu. Grijač im je stavljena, će postavljen ovako. Znači dole uz duž peći. Cijevasti su grijači. Kako ćemo ispitati, kako će ove vode zgodno za ispitati, recimo voltmetrom. Ova peć je trenutno priključena na napon, naravno isključena je, jel? Skupa struje. Mjerenje na ovoj peći ću izvršiti pomoću analognog instrumenta 7035. Uključimo ga. Evo, nek se bolje vidi. Dobro. Peć je priključena, naravno. Napon smeđi i plavi. I tu treba biti 230 volti. Evo, sad je 235. Ovdje mogu da provjerim i žuto zeleni vodič, ovdje nema, ovdje ima, znači dobar je dovod. Ovdje odlazi jedan vod na termostat sobni koji služi za regulaciju temperature u prostoriji u kojoj se nalazi peć koji grije. Ispitivanje ćemo, da kažem još nešto o ovoj peći, znači ovdje ima termički osigurač, znači sa ove petopolne priključne ploče idu sve tri faze, u ovom slučaju preoblikovana, znači dovod, odvod, dovod, odvod, može da se provjeri da li je ispravan. Ukoliko je ovdje dođu, ukoliko je trofazni priključak, vrlo je lako napraviti kratak spoj jer je sve blizu, treba biti vrlo pažljiv. Ja ću sljedećim videima pokazati kako se ispituje ispitivačan faze, rekao bi da je sigurnije. Ovdje je vrlo lako napraviti kratak spoj ako se ne gleda dobro i ne pazi, a obično se tu desi da ruka dovoljno dijelić da se sastavi i to je kratak spoj. Sad termičkog osigurača koji služi da koliko glavni regulator punjenja sa termostatom, evo, sonde i njegove, ne izbaci se termički osigurač koji je podešen na 120 stepeni Celzijusa, tako da se ne dođe do pregrijavanja peći. Inače, unutra cigle mogu da budu dosta, dosta tople, vrele. Pa evo, uključit ću peć i ispitati, znači, da li dolazi napon na
grijač na ovaj ne dolazi, a na ovaj dolazi. Što će reći da u ovoj peći radi samo jedan čuvač, a ovaj ne radi zato što je termoregulator vjerovatno na ovoj fazi neispravan, pošto ovdje ne trebaju tri grijača, može se spojiti na sljedeći tamo kontakt i vjerojatno bi bilo ispravno, ali ova grijač je dosta velike snage, tako da on sam zadovoljava u zimskim uslovima, znači grije prostoriju dobro. Ovdje bi sad, znači kad isključimo, mogli da ispitamo sada da li je ovaj grijač topao, jeste, evo ga, topao je. Međutim, u zimskim uslovima same cigle će biti tople, tako da grijač će biti topao od cigli koji su, znači ne možemo baš ovako provjeriti, nego ovdje je daleko bolje ispitivanje pomoćometra, fino isključiti i ovdje komotno možemo sve da ispitamo. I termički osigurač, i grijač, i regulator punjenja, i sve, i ventilator, sve možemo ispitati pomoćometra puno jednostavnije, ali ovdje je bio cilj da pokažem kako se radi pomoć ventilatora, vidite da je ventilator radi. I to bi bilo, to sad bi mogao ovo, recimo da ovaj popravim, ali to nije cilj ovoga videa, dođenja. Pokazat ću i na ovoj drugoj peći, odnosno usput ću je ispitati kako je to stanje. Ova peć mislim da su drugačiji grijači, nisu oni cjevasti, nego stari okrugli. Zamrknem, peć je prično crna zbog grijanja. Kad sam zamijenio prošle zime, ovdje, evo isto termoregulator, odnosno termički osigurač, na koji dolazi četiri faze, u ovom slučaju monofazni priključak, znači ja sam tu promijenio nešto, ovdje je faza, ovdje naponovim, ovdje je ventilator isto na istom mjestu, praktično kod istih prirača sve je isto i slično. Termički osigurač, tri faze, mislim tri vodiča, ovdje je monofazni priključak, pa je to sve priključeno, sve jedna faza i ovdje bi, ovo ide na tri grijača, faze i nula neutralni. To ide tamo, ja ću to otvoriti da vidite, vjerojatno ovih peći više nema na tržištu, ovo je stara peć, prilično stara, ali je dobra. Grijačima ima možda 40-ak godina, nisu pregorijevali. Ima i ovdje prije, ove nove ovdje nema još. Obično kad se radi bude šrafića viška ili viška dijelova. I evo neće više rastajati, evo imamo tu dovode ili odvode na grijač, znači grijači su tu tri okrugla ako se stavljaju uspravno, pa ću ja sad uključiti, vidimo da će da bude, radi. Da vidimo da li sam, jesam, znači fazni vodič je smeđi koji treba. Mislim da ću možda raditi onako, naravno. Sada, znači, kada uključimo, tu dolazi, znači, napon. I ovdje bi trebao, i ovdje, evo ne dolazi, znači, ovdje bi, ovdje je, vjerojatno isključen. Iz razloga
smanjenja snage jer ne može da izdrži utičnica. Dalje je grijač pregorio tu. Sad bi mogli da vidimo samo pomoću ometra, jel? Ili zimi kad radi osjetili bi po smanjenju grijanja. Evo sad uzmem voltmetar, jer je cilj voltmetrom da ispitam. Dobro, evo ga. Ovdje, znači ovdje bi trebalo da bude prisutan napon, ali kad uključim. Pa, distribucija će kasnije ispostaviti račun. Ovdje mi ne dolazi napon, ali će na ova dva grijača dolazi, na ova dva ne dolazi. Što ne znači da on nije ispravan, nego da je ovdje moguće isključeno. Evo ovdje se ovoga je ovdje, znači ovaj, to je ovaj, to je ovaj, odnosno to je, evo ovaj, to je onaj što ide tolim zadnjim, evo ga ovdje je isključen, što znači da je on stvari jedna vrsta rezerve, to je sve što se tiče ove peći. Još jedna termoaktivna peć, da je otvorimo i pogledamo. Dovoz je nula. Ventilator. Evo ova peć ima 4 grijača. 2 su na jednoj fazi, ova je druga faza, ova je treća faza. Dalje. Napon ću staviti na 300, napon je 230. Tu. Ključit ću. Znači tu i ovdje bi trebalo biti 230. Ovdje 230. 200.00 faza. Znači 230. Na svaki grijač znači dolazi napon. Sada, da li griju, to možemo samo znati kada su u upotrebi, pošto je sad maj mjesec, ne koristi se, moglo bi da isključim i da pogledam da li je topao. Nijedan ne osjećam, da je vruć. Ovaj je malo vruć. Ovaj. Nisam siguran. Moguće da ih ima nekoliko neispravnih, što opet vidite sa ometrom bih mogao vrlo jednostavno ispitati da li su ispravni. A može i sa isključivačem faze. To bilo to. Da zaključim da je ispitivanje grijača ovih peći puno lakše, osim što je bezopasnije s pomoću ometra nego pomoću voltmetra. U slučaju da se ispituje ispravnost grijača kad je u zimskom periodu, kad je peć bila vruća, znači topla, i primijeti se da slabije grije, vrlo je teško, odnosno praktično nemoguće vidjeti da grijač je topao uslijed prolaska struje, jer su cigle same prilično vrele. Iako peć je smanjila grijanje, unutra su visoke temperature. Tako da je ispitivanje ometrom puno, puno lakše i bolje.